Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. Osnovno značenje četvrtog padeža akuzativa jeste cilj, pravac. Slikovito, to je odnos između dva predmeta u kojem jedan predmet služi kao cilj kretanja ili druge aktivnosti u vezi sa drugim predmetom. Akuzativ pravog objekta dolazi kao dopuna prelaznim glagolima i u rečenici označava predmet koji je direktno uključen u radnju, na primjer pisati pismo, graditi kuću i tako dalje. Vremenski akuzativ sličan je vremenskom genitivu i često se njime može zamijeniti. Na primjer, ove noći i ovu noć, svakog mjeseca i svaki mjesec i tako dalje. Akuzativ mjere označava količinu, odgovara na pitanje koliko je čega. Često je to mjera vremena, kao na primjer ćutati neko vrijeme. Upotrebljava se međutim i u vezi sa prostornim odnosima i drugim predmetima ili materijama koje se mogu mjeriti, na primjer visok 100 metara, popiti čašu vode i sl. Načinski akuzativ javlja se u manje ili više frazeologizovanim konstrukcijama tipa idu ruku pod ruku, stoje rame uz rame i sl. Akuzativ se slaže sa većim brojem prijedloga. Sa prijedlogom kroz osnovno značenje akuzativa je probijanje, prolazak jednog predmeta kroz drugi. Na primjer, prošli smo kroz tunel. Akuzativ sa prijedlogom niz označava usmjerenost kretanja. Na primjer, dugo smo šetali niz obalu. Akuzativ sa prijedlogom uz ili uza može značiti blizinu, povezanost ili nerazdruživost. Na primjer, išli smo uz njih. Stao je uza zid, razgovarat ćemo uz kafu i tako dalje. Nije rijetko ni načinsko značenje tipa uvijek mu ideš uz dlaku. Akuzativ sa prijedlozima na, o, po ima značenje granične direktivnosti, dolaska na cilj. Na primjer, izašli smo na ulicu, otimaju se o plijen, doći ću po vas. Akuzativ sa prijedlogom u označava pravac, cilj kretanja. Na primjer, ide u školu. Crna Gora učlanit će se u Europsku uniju i tako dalje. Akuzativ sa prijedlogom u može označavati i vrijeme. Na primjer, krećemo u subotu ili način, govoriš u vjetar. Sa akuzativom upotrebljavaju se i prijedlozi među, nad, pod, pred i za. Crnogorski bez predrasuda. Akuzativ pravog objekta označava predmet koji je direktno uključen u radnju, na primjer pisati pismo, graditi kuću, nositi poštu, tražiti posao, čitati knjigu. Vremenski akuzativ označava vrijeme, na primjer ovu noć, svaki mjesec, prošlo ljeto i tako dalje. Akuzativ mjere označava količinu vremena, predmeta ili materije, na primjer ćutati neko vrijeme, čekati cijelu godinu, visok 100 metara, popiti čašu vode, 1 milju daleko, koštati 1000 eura i sl. Načinski akuzativ javlja se frazeologizmima tipa idu ruku pod ruku, stoje rame uz rame, hodaju nogu pred nogu. Sa prijedlogom kroz osnovno značenje akuzativa je probijanje, prolazak jednog predmeta kroz drugi. Na primjer, prošli smo kroz tunel, prošetali smo kroz grad, vidjeli smo kroz prozor. Akuzativ sa prijedlogom niz označava usmjerenost kretanja. Na primjer, dugo smo šetali niz obalu, znoj mu je tekao niz lice. Akuzativ sa prijedlogom uz ili uza može značiti blizinu, povezanost ili nerazdruživost. Na primjer, išli smo uz njih, stao je uza zid, razgovarat ćemo uz kafu i tako dalje. Nije rijetko ni načinsko značenje tipa uvijek mu ideš uz dlaku. Akuzativ sa prijedlozima na, o, po ima značenje granične direktivnosti, dolaska na cilj. Na primjer, izašli smo na ulicu, krenula je na izvor, ide na selo, otimaju se o plijen, lupio je šakom o sto, udariti glavom o zid, ogriješili su se o zakon, doći ću po vas, došao je po savjet, otišla je po hljeb. Akuzativ sa prijedlogom u označava pravac, cilj kretanja. Na primjer, ide u školu,
Crna Gora učlanit će se u Europsku uniju i tako dalje. Akuzativ sa prijedlogom u može označavati i vrijeme. Na primjer, krećemo u subotu, završismo to u trenota. Sve je bilo gotovo u 2 dana. Ili način, govoriš u vjetar, svi viču u jedan glas, rade u dlaku precizno. Crnogorski bez predrasuda. Gdje god da živi, govori crnogorskim jezikom. Ističe da je to normalno s obzirom na to da imamo svoju državu. Rukometaš Petar Kapisoda. Obzirom da sam imao priliku da živim i u Beogradu i u Zagrebu i da trenutno živim u Sarajevu, nekako mi dođe ono prirodno da ako Srbi imaju svoj srpski jezik, ako Hrvati imaju svoj jezik koji nazivaju hrvatski, ako u Bosni pričaju bosanskim, obzirom da imamo državu svoju sa svim svojim obilježjima, da imamo svoj identitet, da je nekako normalno da imamo svoj jezik. Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda.